U filmskom jeziku frame ili kadar naziv je za jednu od mnogih nepokretnih slika koje sastavljanjem čine konačnu pokretnu sliku. Frame označava bitnu i neizmjenjivu prostornu karakteristiku svake snimke, jedan neprekinuti čin snimanja, omeđen prostorno-vremenski kontinuum onoga što se prikazuje. U seriji multimedijalnih radova prikazanih na ovoj izložbi, a može se reći da se radi o seriji autoportreta, u kojoj autor izlaže vlastitu pojavnost kao metaforu za konflikte koje osjeća, Bojan Koštić koristi frame kao medij. Frame je u osnovi medija, a frame je ujedno i sam predmet izlaganja. Frame, osim što predstavlja granicu, ograničenje, on je i čvrsta struktura koja definira okvir. Koristeći vlastito tijelo i postavljajući ga u suodnos s datostima pojedinačnih struktura, Koštić gradi svoj odnos s prostorom. I mada se zatvarajući u predmete izolira od njega stvarajući čvrstu i jasnu granicu ili frame, u jednom od radova on ne bježi od vanjskog prostora, dapače on je upravo u njemu, autoreferirajući se tako i na sam prostor u kojem izlaže i reagirajući na njegove postavke. Međutim, intencija je promišljena i prostor je tu kao još jedna bitna supstanca, potencijalno i alegorija umjetničkog svijeta. Frame se tako u svom trojakom značenju odnosi i na sustav, a Koštić ga koristi za uvođenje kritičkog diskursa. Raspravljajući o izvan institucionalnoj kritici u umjetnosti, Andrea Fraser kaže kako je danas nemoguće biti izvan. Pri tome se izvan odnosi na sve ono što čini konceptualni, produkcijski i distributivni aparat umjetnosti, koji samim tim što određene načine djelovanja prepoznaje kao umjetničke, također institucionaliziran. To izvan postoji, no nema fiksnih suštinskih karakteristika, to jest odnosi se na ono što u nekom trenutku ne postoji i kao objekt umjetničkih diskursa i praksi. Ali kao što umjetnost ne može postojati izvan polja umjetnosti, tako ni mi, kao umjetnici, kritičari, kustosi, ne možemo postojati izvan polja umjetnosti. Jer i ono što radimo izvan polja, u mjeri u kojoj ostaje izvan polja, ne može imati učinka unutar njega. Hans Hacke u tom smjeru tvrdi kako zajednički sudjelujemo u održavanju ili razvoju ideološke strukture društva, pa su tako i umjetnici ti koji djeluju unutar tog okvira, postavljaju taj okvir i bivaju njime uokvireni. Iako nastali najvećim dijelom 2020. i 2021. godine u doba pandemijskih zatvaranja i izolacije, ovi radovi nisu direktna referenca na pandemiju. Ali ono što ta situacija jest nepobitno potakla je bilo plodno tlo za preispitivanje vlastite pozicije u umjetničkom sustavu. Koštićeva pozicija kao umjetnika, ali i dugogodišnjeg voditelja jedne umjetničke organizacije u sustavu koji je definiran nekim ustaljenim pravilima i vrijednostima, je dualna. S jedne strane ima uvid autora, a s druge organizatora. U doba posvemašnje projektizacije sustava, a posljedično i života, Koštićevo pitanje je pitanje nesigurnosti i dvojbe. Gdje sam tu ja? S dozom humora i ironije postavlja se svuda, ali to svuda ne postoji. Svuda je zatvoreno u jedan prenosivi element koji se lako prilagođava drugom prostoru. Tako se doslovno i metaforički zatvara u komad galerijske opreme, a usmjeravajući pogled lijevo-desno izvan kadra u kojem je zarobljen, njegove oči zbunjeno pokušavaju dokučiti gdje se nalaze. Akumulirana iskustva pretače u geste i minimalnim radnjama unutar nametnutih si okvira prikazuje i prenosi različita stanja. U medij se zatvaram, ali se kroz njega i oslobađam. Performativni činovi zadržavanja daha i potapanja samog sebe ili pak kucanja šakom po ekranu u beskonačnom lupu reflektiraju strah, strepnju, izgubljenost, dezorijentiranost, pritisak i prazninu. Kroz prikazivanje vlastite unutrašnje borbe i sumnje u ispravnost galerijskog sustava danas i sam ulazi u kontekst sustava, koristi sustav, dio je sustava i izlaže sustav. Slijedi pravila i istodobno ih preispituje. Vraćajući se na Andreju Fraser, ako za nas ne postoji izvana, to je zato što je institucija, odnosno frame, u nama, a van sebe ne možemo izaći. Koštić ne nudi rješenje, jer je upravo ta nemoć sukus ovih radova, ali nam ukazuje i podsjeća nas na njih. Nudi nam utjehu međusobnog razumijevanja i humor kao makar prividan bijeg iz samonametnutih nam okvira.